Lijep pozdrav svima, ja sam Božidar Komarić sa računalo.com portala, a danas ćemo vam predstaviti ukratko jedan zanimljiv model prijenosnog računala. Radi se naime o jednom Sonyjevom modelu, zaista nismo do sada imali prilike imati neki od njihovih modela na testiranju, a Sony Vaio nam se učinio prikladnim i to iz serije E, točnije model EA. Kao što i sami vidite, ovaj model koji smo dobili na testiranje je u ružičastoj boji. Idemo zaviriti kako on izgleda iznutra, odnosno idemo vidjeti koje sve ulaze i izlaze ima. Dakle, evo ga, ovo je Sony Vaio model EA. Idemo zaviriti, pogledati po njemu što sve ima korisno, a što nam može dobro poslužiti u radu. Za početak idemo pogledati tipkovnicu i tipke koje ima kao posebne funkcijske tipke, a koje bi nam mogle dobro poslužiti. Za početak, ono što moramo odmah pokazati, a to su tri tipke dodatne koje vam mogu pomoći u radu. Dakle, radi se o tipkama Assist, Web i Vaio. Dakle, prva tipka Assist, ona vam pomaže u radu jer vam daje neke dodatne mogućnosti u održavanju, da tako kažemo, računala. Na toj tipki kada kliknete možete dobiti one click care, zatim rješavanje nekih problema, recovery and restore, Vaio support i slične sitnice. Tipka Vaio, krenut ćemo dakle na ovu odmah treću tipku, radi se u stvari o multimedijskoj tipki s kojom dobivate pristup multimedijskim sadržajima, odnosno medijskoj galeriji. A tipka web, jasna stvar je, radi se o tipki koja vam omogućuje direktan pristup webu i to pristupate sa predinstaliranim Internet Explorerom 8. S obzirom da smo već ranije upalili računalo, idemo vidjeti koliko se brzo diže iz Hibernate sustava. Dakle, dovoljno je stisnuti ovu tipku ovdje i u principu sustav bi se trebao podići za 2-3 sekunde, kao što već vidite, on je funkcionalan. Ono što nam također zaokuplja pažnju je prilično kvalitetna tipkovnica, dakle raspored tipki, sve je tu jasno, no međutim ono što je nas intrigiralo je kvaliteta tipki, dakle može se prilično dobro, brzo i kvalitetno raditi. Također i ovaj dio sa mišem, on je u dizajn, dakle utopljen je u dizajn, dakle lijeva desna tipka na mišu, ovaj dio standardno i scroller je ovdje skriven s desne strane iako se ne vidi, no međutim on postoji, dakle kada scrollate stranice od ozgo prema dolje i obrnuto. Ono što također moramo pokazati na ovom računalu su dijelovi, ulazi i izlazi koji su nam uvijek tako bitni. Ono što također moramo spomenuti, dakle radi na, kao što sami možete vidjeti, Intel Core 3 procesoru, zatim ugrađena je Atijeva Radeon grafička kartica, predinstaliran je Windows operativni sustav i to naravno 7. i to verzija Home Premium. Dakle, idemo redom. S desne strane na Sony Vaio modelu EA nalazi se ovdje, kao što vidite, 3 USB ulaza. Malo dalje, ovdje je DVD snimalica. Možete koristiti, naravno. S prednje strane također ima dosta zanimljivosti. Ovdje su, dakle, ulazi za slušalice i za mikrofon. S lijeve strane imamo wireless, dakle uključivanje i isključivanje wirelessa. Tu je i ulaz za SD memorijske kartice, kao što je recimo ova koja se nalazi u našoj kameri. I ovaj desni, odnosno pardon, lijevi dio, to je takozvani Magic Gate, kako su ga nazvali. Dakle, od ulaza i izlaza sa lijeve strane, kao što i sami možete vidjeti, ovdje imamo ulaz za Express Card, stisnemo unutra, dakle, evo, to je to. E, SATA ulaz ovdje, HDMI izlazi, dakle izlaza još jedan monitor. I krajnje sa lijeve strane lijevog dijela nalazi se dio za mrežu i naravno ulaz za struju za punjenje baterije. Što još ukratko možemo reći o ovom prijenosnom računalu? Sony Vaio serije E, model EA, dakle ovaj koji imamo pred sobom, je prilično zanimljivo računalo. Također ono što nam se svidjelo je i njegova cijena. Regularna cijena mu je, ajmo reći, prilično visoka, no pronašli smo neka mjesta u Hrvatskoj gdje ih možete dobiti prilično jeftino.
pa preporučujemo u svakom slučaju da posjetite naš portal www.racunalo.com kako bi vidjeli gdje ga možete nabaviti jeftinije, a i uz dobru podršku. U svakom slučaju preporučujemo svima ovo računalo kojima treba maleno, lagano, da tako kažemo šminkersko računalo, naravno po boji. Ovo računalo je možda više namijenjeno ženskoj populaciji, no u svakom slučaju odlično će vam poslužiti. Kao što ste i sami vidjeli, i3 Core Intelov procesor se nalazi unutra, sve radi prilično brzo i korektno, tako da u radu sa ovim računalom nismo primijetili neke probleme. Detaljan opis, detaljnu recenziju ovog prijenosnika, simpatičnog, zanimljivog i lijepe boje, možete pronaći naravno na našem portalu. Posjetite nas, vidite i našu adresu u uglu www.racunalo.com. Lijep pozdrav svima!